Dobar dan, samo da znate, ovo nam je drugi pokušaj danas, a u drugom pokušaju danas ćemo prvenstveno govoriti o spektrometriji masa, govorit ćemo u uvodnom dijelu što je spektrometrija masa, govorit ćemo o novom instrumentu koji je nabavljen putem sredstava IRI projekta Kvakva Protein na Institutu Ruđer Bošković i također ćemo govoriti o mogućnostima tog instrumenta, odnosno kako se na tom instrumentu mogu analizirati proteini, peptidi, male molekule, ali u današnjem prikazu koji će biti vrlo efektan, praškasti materijali, odnosno kako se direktno iz same materije može ustanoviti o kojoj vrsti materije se radi. Prvo u uvodu bih htio napomenuti da nećemo pretjerano govoriti, ali valja spomenuti, a to je da sve ovo radimo i govorimo u sklopu Instituta Ruđer Bošković i Kvakva projekta, kvalitativne i kvantitativne analize proteina koju provodimo na institutu, gdje u okviru tog projekta pokušavamo ustanoviti vrste i podvrste u biološki značajnim bićima, odnosno ono što je antropocentrično interesantno. A osim toga, kao kapilarni dijelovi projekta, također otkrili smo neke druge stvari koje mogu biti izuzetno zanimljive i koje ćemo danas prezentirati. Dakle, kao što smo malo prije obećali, danas ćemo predstaviti instrument koji se zove spektrometar masa. Što je karakteristično za ovaj instrument? Ako pogledamo izvana, on sadrži nešto što bismo mogli nazvati dimnjakom, nešto što bismo mogli nazvati ovaj centralni dio i nešto što sasvim sigurno zovemo ionizacijskom komorom i ulazi u sam instrument. Sam instrument je najčešće spojen sa tekućim kromatografom koji vrši razdvajanje i na taj način iz multikomponentnih smjesa možemo razdvojiti samo jednu substancu i tu substancu možemo analizirati. Što znači analiza? O tome ćemo govoriti malo kasnije. Kao što smo malo prije rekli, sada ćemo više govoriti o dijelovima spektrometra masa, odnosno o načinu kako spektrometar masa radi analizu. Ako obratimo pažnju na lijevo sučelje, vidimo da tu, kao i u svakom upravljačkom procesu, imamo cijeli niz naredbi, imamo cijeli niz funkcija, imamo cijeli niz pratećih parametara koji nam govore što instrument radi. Ali pojmo i mi, odnosno način, on omogućava način na koji i mi instrumentu govorimo što bi trebalo. S druge strane, postoji jedinica za obradu spektralnih podataka, a nakon same analize i nakon obrade spektralnih podataka možemo analizu podijeliti u kvalitativnu i kvantitativnu analizu. Kvalitativna analiza koja nam govori što je to što smo analizirali i kvantitativna analiza koja nam govori koliko toga ima. Sada ću vam pokazati pripravu uzorka. Uzorak pripravlja kolegica Lucija Dončević sa Instituta Ruđer Bošković. I vidjet ćete kako je to jednostavno. To dosta se svatko može napraviti. Lucija prvo uzorak stavlja na predmetno stakalce. Nakon toga zatvara posudu u kojoj je uzet uzorak i nakon toga sa staklenom kapilarom prolazi putem praškastog materijala. Mrvice praškastog materijala ostaju na kapilari i to je sve što nam je potrebno za analizu. Nakon toga kapilaru stavlja u probu, a probu u instrument. To je sve što je potrebno za pripravu. Kao što smo rekli, krenuli smo od nepoznate substance. Ono što ćemo sada vidjeti kako od nepoznate substance doći do strukture, a samim time do identifikacije. Praškasti materijal je analiziran i dobili smo nešto što se zove struja ukupnih iona. Iz te struje ukupnih iona sada ćemo izdvojiti najintenzivniji ion.
to se radi relativno jednostavno, znači sa dvostrukim klikom. Sa lijeve strane vidimo zadane elemente od kojih bi se taj spoj mogao sastojiti. Ono iduće što moramo napraviti jest uzeti najintenzivniji pik, označiti ga i zatražiti od instrumenta njegov elementni sastav. Dobijeni elementni sastav C13H18O2 označava da specificirani spoj ima 13 ugljika, 18 vodika i 2 kisika i u konačnici možemo zaključiti pretragom baza podataka da se radi o ibuprofenu, odnosno da se radi o aktivnoj supstanci za snižavanje temperature. Ovo je bio samo pokazni primjer na jednom lijeku kako se može vrlo jednostavno i efektno iz praškastog materijala odrediti elementni sastav, odnosno samo porijeklo sirovine. Toliko od nas za danas. Hvala lijepa.